Volim te, tata. Napisala Gillian Harker. Ilustrirala Kristina Stevenson. Rasteš, mali Medo, rekao je tata medvjed. Postaješ dovoljno veliki da idemo zajedno na penjanje. Oči malog Mede su se širom otvorile od iznenađenja. Stvarno, rekao je mali Medo. Tata Medo je klimnuo glavom. Odveo je malog Medu do divovskog drveta. Mali Medo se pokušao popeti na najnižu granu, ali pao je unatrag. Tata medvjed je pogurao malog Medu. Tata medvjed je povukao malog Medu. Možeš ti to, prošaptao je. I odjednom je mali Medo otkrio da može. Volim tatu, pomisli mali Medo. Postaješ hrabar, mali Medo, rekao je tata medvjed. Dovoljno hrabar da skupimo meda zajedno. Mali Medo je uzbuđeno uzdahnuo. Možemo li stvarno? Tata medvjed je namignuo. Odveo je malog Medu do drugog drveta i pokazao šapom na rupu u deblu. Mali Medo je ispružio svoju šapu. Ljutito zujanje mu je ispunilo uši, pa je mali Medo povukao šapu. Samo brzo, rekao je tata medvjed. Imaš gusto krzno. Pčele ti ne mogu naštetiti. Možeš ti to, nasmiješio se. I odjednom je mali Medo otkrio da može. Aha, volim tatu, pomisli mali Medo. Postaješ pametan, mali Medo. Dovoljno pametan da nađeš dobar zimski brlog. Mali Medo se nasmiješi. Zaista misliš tako? Ja to znam, rekao je tata medvjed. Pa je mali Medo krenuo u potragu. Ne previše daleko od hrane, rekao je tata medvjed, da budemo spremni kada stigne proljeće. Mali Medo je njuškao vjetar. Potraži uzvišicu, rekao je tata medvjed, da budemo suhi. Mali Medo se gegao preko stijene. Negdje na sigurnom i toplom, rekao je tata medvjed, daleko od opasnosti. Evo, uskliknu mali Medo, dok je nestajao u dubokoj pećini. Tata Medo je slijedio. Pogledao je uokolo. Savršeno, rekao je. O, volim tatu, pomisli mali Medo. Jesam li se dobro popeo? Pitao je mali Medo na putu kući. Jesi, odgovorio je tata Medo. Jesam li bio hrabar? Upita mali Medo. Baš jesi, odgovorio je tata medvjed. Jesam li pronašao dobar brlog? Upita mali Medo. Najbolji, nasmiješio se tata medvjed. Ponosan sam na tebe, mali Medo. Uskoro su mali Medo i tata medvjed stigli kući.
i odjednom se mali Medo osjećao jako umorno. Ali nešto je želio reći. Molim te, započeo je mali Medo, ali nije završio. Tata medvjed je pomilovao glavu malog Mede. Volim i ja tebe, rekao je. Kraj. Hvala vam što ste čitali sa nama. Nemojte zaboraviti da kliknete like i pretplati me kako biste bili obavješteni o novim pričama kada ih objavimo. Ćao, klinci!